koliko je važno biti ponosni na sebe. Dakle, uvijek se moći okrenuti nazad, pogledati svoju životnu stazu i imati osjećaj ponosa, sreće, ispunjenja i zadovoljstva. Osjećati se dobro zapravo u vlastitoj koži. Jednoj svojoj klijentici sam pokušala objasniti što ja to točno radim. Onda sam razmišljala kako najbolje objasniti što ja točno radim. Preko zapravo vrlo je jednostavno. Ja pomažem ljudima da se dobro osjećaju u svojoj koži, bivajući svjesni sebe, svojih snaga, svojih moći i davajući, izražavajući sebi, ispoljavajući svoj unutarnji svijet i dijeleći svoje talente, darove sa ovim svijetom. I mislim da je to zapravo najvažnije. Jer smatram da se svi trebamo dobro osjećati u vlastitoj koži. Svi se trebamo dobro osjećati u vezi sebe. Kada se pogledamo u ogledalo, da smo sretni, da smo zadovoljni. Kada ujutru ustanemo, da smo sretni, da smo zadovoljni. Kada navečer spavamo, da možemo mirno spavati, ne sanjati ili imati lijepe snove. Dakle, meni je jako važno kada se ljudi dobro osjećaju u vlastitoj koži i naravno kada se samo osjećam dobro u vlastitoj koži. E sada, zašto mi je to toliko važno? Jako je jednostavno. Zato kada se čovjek dobro osjeća u vezi sebe, znači da poznaje sebe. Znači da radi na sebi, da ima samopoštovanja, samopouzdanja, da njeguje svoj unutarnji mir, da poštuje i druge ljude i da je osoba okrenuta ka sebi, ka svom životu, ka svom rastu i napretku. Jer takvi ljudi zapravo unose mir, unose veselje, unose tu lijepu pozitivnu energiju u ovaj svijet. Kada se čovjek ne osjeća dobro u vlastitoj koži, njemu smetaju drugi. Sve mu živo smeta ono što je izvana i ne gleda iznutra. Dakle, tko gleda izvana spava, tko gleda iznutra budi se. Važno je upravo to buđenje. Sad se ponovno želim osvrnuti na ono da pogledamo unazad 5 godina i da osvijestimo sve što smo postigli. No zapravo ono što je važno je tko smo mi postali tijekom određenog perioda. Dakle, najvažnije osobno što smatram je da tko postajemo tijekom određenog vremena. Ne toliko koliko nešto imamo, posjedujemo, koliko smo nešto stvarili, već kakva smo osoba postali. Tko smo, što smo, kakva smo osoba postali. I na to se nadovezuje zapravo da je jako važno znati sebe, razumjeti sebe, svakodnevno otkrivati sebe, jer mi smo jedan depresušan, ogroman izvor svega i svačega. Dakle, jedno ogromno, beskonačno skladište. Dakle, od samog svog rođenja, sve što se dogodilo do dana današnjega i dok jednog dana ne umremo, dakle, sve se računa. I onda je jako važno svakodnevno raditi na čišćenju vlastitog uma, meditirati, prakticirati mindfulness, razne oblike, bilo kakve alati, tehnike osobnog rasta i razvoja i zaista otkrivati i upoznavati sebe. Ja osobno smatram, evo pišite mi, osobno smatram da je najtužnije kada ljudi prođu kroz život, a nisu se ni upoznali. Mnogi ljudi kažu, nemam vremena za sebe. Mogu razumjeti, prvenstveno ako su jako zaposleni, pogotovo recimo majke koje imaju puno djece i rade i još žele ostvariti karijeru, imaju zaista puno obaveza. Ali zapravo u suštini to nije istina. Stvar je da ljudi ne znaju prioritizirati vrijednosti u vlastitom životu. Ne znaju što im je toliko važno. Ako im je nešto jako važno, uvijek nađu nekako izgovor da nemaju vremena za to. Tako da nemati vremena za sebe, ono što vam je važno, vaše prioritete, to je zapravo jedan izgubljen život, jedan tužan život. Tako da, kako postavljate prioritete? Da li znate prioritizirati važne stvari u svom životu? Koliko imate vremena za sebe? 24 sata imamo apsolutno svi. I nevjerojatno je vidjeti, recimo ja uvijek volim proučavati, čitati o vrlo uspješnim ljudima. Meni je to velika inspiracija i motivacija. Volim sjediti, volim vidjeti da je netko nešto postigao, pogotovo ako ima neku tešku, tužnu životnu priču, težak početak, velike uspone, velike padove. Meni je to toliko inspirativno. I onda ponekad kad vidim koliko ima tako prekrasnih, uspješnih ljudi koji čuda rade u ovome svijetu, ponekad onako mislim, pa Marijana, šta radiš? Radi više. Više stvara i više ispolje ono što je u tebi. I mogu vam reći da
da uvijek možemo naći vrijeme za sebe i ono što nam je važno ako znamo kvalitetno koristiti svoje vrijeme, odnosno točno rečeno ako znamo upravljati sa sobom u vremenu. Postoji jako popularan time management, no zapravo ne možemo upravljati sa vremenom, ne možemo, već možemo sa sobom u vremenu. To je jako važno, to si možete zapisati. Kako upravljam sa sobom u vremenu, u sadašnjem trenutku? Koji su moji prioriteti? Koje su vrijednosti do kojih držim i koje svakodnevno trebaju biti ispunjene? Dakle, na listi prioriteta. Tako da, dragi moji, sad se opet vraćam na ono što sam htjela na početku reći. Dakle, uskoro će biti 5 godina otkako postoji moje stvaralaštvo u ovom javnom, vanjskom, vidljivom svijetu, online svijetu. I želim s vama podijeliti tu jednu rečenicu koju uvijek rado podijelim na seminaru, koja je mene potaknula da kao veliki introvert, ja sam zaista introvert, znam da je to nekima možda čudno, kao kako možeš biti introvert, a tu pričaš bez problema. Veliki sam introvert, da, onako minijaturni sam ekstrovert kad sam u okruženju ljudi koje volim, ali ipak ta introvertnost uvijek vodi veliko vodstvo, dakle zaista introvert. Rečenica koja me potakla da izađem iz svoje zone komfora, da budem hrabra, odvažna i da zaista više vjerujem u sebe, imam samopouzdanja i da zaista iskoristim kvalitetno ovaj život na sebi, svoj sve način i da dam doprinos na svoj način je sljedeća. Ako ispoljiš ono što je u tebi, to će te spasiti. Ako ne ispoljiš ono što je u tebi, to će te uništiti. I prvi put kada sam pročitala tu rečenicu, ja sam samo ovako, ostala sam bez teksta. Šta? Šta to piše? Čekaj. Ako ispoljim ono što je u meni, to će me spasiti. Ako ne ispoljim ono što je u meni, to će me uništiti. Ta rečenica, ja sam to non stop, tu sam prvi put rečenicu pročitala u Tajlandu i to sam sjedila u jednom prekrasnom parku, dakle u tropskom raju, u prekrasnom parku. Pila sam ledenu kavu i ta rečenica me je zaista toliko je duboko ušla u mene, toliko me nekako, kako bi se reklo, razbistrila, prvo zbunila, ostala sam u čudu. Znate ono kada nešto pročitate i baš vas pogodi i ostanete bez teksta, onda o tome razmišljate, proučavate, analizirate. Tako da je bila to ta rečenica. Onda sam zapravo shvatila toliko toga je u meni, u ovom unutarnjem svijetu što želim ispoljiti, ali nisam znala kako, na koji način. Nisam znala, zaista ništa nisam znala prije eto 6 godina. Ali sam znala, ali ako ja ne ispoljim to što je u meni, ako ne radim to što me čini osobom kakva jesam, i ako ne podijelim ovaj svoj unutarnji svijet, dio svog unutarnjeg svijeta sa drugima, to će me uništiti. I onda sam stalno sebi ponavljala tu rečenicu. Ja sam se godinu dana, malo manje od godine, pa dobro da godinu dana pripremala da izađem na svjetlo dana, odnosno da budem, ajmo reći, javna osoba, ako se tako ne doživljavam. Sam shvatila zapravo i kada pogledam sve ljude, svi ljudi koji su napravili velika djela, oni su se usudili biti svoji, živjeti život na svoj način i raditi ono što vole, što ih ispunjava. Bili su vođeni nečim većim, a to je zapravo životna svrha. Što dolazi do sljedećeg zapravo, koja je vaša životna svrha? Što je to što vi trebate ispoljiti i što će vas spasiti? Što je to što držite zatvoreno i uništava vas? A vi znate da to trebate ispoljiti, da to treba izaći iz vas. Toliko ljudi ne radi ono što voli jer ne znaju kako. Jer su puni sumnje, puni su i strahova. Puni su, nekako su, u mjestu su, izbunjuje ih zapravo ono kako. To kako zaista paralizira čovjeka i stojimo u mjestu jer ne znamo kako. Ali opet dolazi do toga tko ima zašto, zbog kojeg živi, može se nositi sa gotovo bilo kojim kako. To je rekao Nietzsche. Dakle, kada imate svoju životnu svrhu, kada je otkrijete, kada u vama to nešto buja i cvjeta i čeka da se ispolji, vaša je dužnost da to i učinite. Jer ako ne ispoljite ono što je u vama, to će vas uništiti. I zato vidimo koliko je puno ovaj svijet ispunjen sa ljudima koji nemaju sjaja u očima,
koji su pod konstantnim stresom, koji su nezadovoljni, koji su frustrirani, koji ružno pišu, komentarišu, koji kada vide da je neko sretan ili zadovoljan, kad neko uspjeva, pokušavaju narušiti nečiji uspjeh ili nečiju sreću. Zašto? Zato što ne žive svoju svrhu. Nije baš uvijek lako znati svoju svrhu. Treba i raditi na tome. Mali postotak zapravo ljudi, oni koji cijeli život žive svoju životnu svrhu. To je prekrasno. Ali većina zapravo ljudi se traži. Dakle, potrebno je ponekad da se izgubimo da bismo se pronašli. Nisu izgubljeni svi koji lutaju. Mislim da tako ide, da je to rekao Tolkien. Tako nekako, da. Tako da zapravo pitanje koja je vaša životna svrha i da li živite svoju životnu svrhu? Ako trenutno ne živite, a znate koja je vaša životna svrha, što ćete učiniti po tom pitanju? Tako da ova rečenica, uvijek je volim rado podijeliti, mene zaista potaknula da i kao veliki introvert, bivajući zapravo totalno nepoznata osoba, nitko imajući ništa, imam ništa, ne mogu ništa izgubiti, jel tako? Ako nemamo ništa, odnosno ako imamo ništa, ne možemo ništa izgubiti, kako je ta rečenica? Idem na sve, ništa već imam. I to je recimo simpatično, jer je jako važno unijeti više humora u svoj život. Idem na sve, ništa već imam. Ne mogu ništa izgubiti. Tako da zapravo, što je to što postoji unutar vas, što vas čini živima, što vas čini poletnima, energičnima, sretnima, nešto što se treba ispoljiti. Vaša je dužnost da to ispoljite, jer ona će vas to spasiti. I evo, već je 5 godina prošlo od kako sam se usudila, treba imati hrabrosti, apsolutno, ispoljiti ono u sebi. I prošlo je 5 godina. I zato sam odlučila da ću povodom 5 godina napraviti online seminar. I želim da ga jako lijepo proslavim sa svima vama koji me dugo pratite, poštujete mene kao osobu i moj rad. O seminaru ću poslije pisati na svojoj službenoj Facebook stranici, obavijestit ću vas o tome. Ali baš gledam, 5 godina je proletilo, zaista je proletilo. Idućih 5 godina će još brže proći zato što je tehnologija nevjerojatno napreduje. Mi ljudi ne možemo to sve stići, pratiti. Previše ometanja, previše buke, a vrijeme teče, odnosno prolazimo mi u vremenu. Tako da vas pozivam da zaista se okrenete ka sebi i da se zapitate koja je moja životna svrha. Što to trebam ispoljiti? Što to čuči u meni i želi se izraziti? Na koji način ja mogu pomoći ovome svijetu? Jedno pitanje koje će vam zaista, zaista puno pomoći da odgovorite na ova prethodna pitanja je kakva iskustva želim doživjeti? Kakva iskustva želim doživjeti? Jer se sve svodi na iskustva. Dakle, što mi u životu želimo? Mi želimo iskustva. Kad odemo na neko lijepo mjesto, zbog iskustva. Kada jedemo određenu hranu, zbog iskustva. Kada se vidimo sa dragom osobom, zbog iskustva. Sve što radimo je zbog ispunjavanja određenih potreba, zbog određenog iskustva. I baš sjedite sa sobom, malo popričajte, najbolje uzmite papir, olovku i pišite i baš se postavite to pitanje kakva iskustva želim doživjeti. Ja sam uvijek znala, uvijek sam htjela da držim seminare, da držim predavanja, radionice. Uvijek sam to maštala. I kada sam bila prije na seminarima, radionicama, uvijek sam rekao jednog dana ću ja tako isto biti i pričati drugim ljudima. I onda sam vizualizirala. I onda sam to i ostvarila. Ali potrebno je puno, puno rada, puno upornosti, puno strpljenja, odricanja, žrtvovanja, plača, suza, živaca, ljubavi, upornosti i opet se vraćam na strpljenje. Puno, puno, puno. Dakle, sve što u životu postignemo, važno je da smo postigli vlastitim rukama. To onda ima najveću vrijednost. Kada ispoljimo ono što je u nama, izražavamo se na vlastiti način. Zapravo imamo hrabrosti biti svoji, raditi ono što nas ispunjava i to pozitivno utječe na živote drugih ljudi. Jer sve što radimo uvijek ima određeni utjecaj. Treba napraviti da bude to pozitivan utjecaj. Dakle, radili vi nešto ili ne, sve jedno postoje uzrok i posljedica. Kada ljudi ne rade nešto, opet utječu na određen način, na okolinu oko sebe. Dakle, dokle god postojimo, na određeni način ćemo utjecati na druge ljude.
zašto ne bi onda utjecali pozitivno? Zašto ne bi bili dobar primjer drugim ljudima? Zašto ne bi ljude motivirali, inspirirali? Zašto im ne bi bili primjer da je nešto moguće? Da više vjeruju u sebe? Da više imaju sigurnosti u sebi, ono što rade? Da koriste taj svoj potencijal? Jer zapravo svrha postojanja je rast. A rastemo jedino kada se mijenjamo. I zato je važno non stop mijenjati se kako bismo što više rasli. Jer ne postoji rast bez promjene. Zato treba i prigrliti promjene i na taj način i rastemo i uvijek se zapravo zapitati tko sve mogu biti tijekom svog života, što sve mogu postići, kakva iskustva želim doživjeti. I evo, ovaj video možete slobodno podijeliti sa drugim ljudima. O online seminaru ću vas obavijestiti. Zaista želim da lijepo proslavimo 5 godina postojanja mog Boga, moj životni dizajn, i da slavimo jedno stvaralaštvo, jedan životni period od 5 godina, i da bude lijepo. Ja ću dati najbolje od sebe, što znaju moji svi vjerni klijenti koji me redovito prate, i želim da zaista bude lijepo. I da opet idućih 5 godina protekne još bolje, još uspješnije, još ispunjenije. I evo, opet vas pozivam, postavite si pitanje, zaista iskreno odgovorite na njega kakva iskustva želim doživjeti. Ja želim da ovaj svijet bude ispunjen sa ljudima koji se dobro osjećaju u vezi sebe, jer takvi ljudi onda čine dobro i drugim ljudima. Ne možemo jedni bez drugih. Tako da ja vam želim mir i svako dobro. Slobodno podijelite ovaj video i čujemo se ponovno. Hvala vam na prisutnosti.